koalicije na kojem smo najprije od predsjednika vlade upoznati sa bitnim temama i u radu vlade, a onda jasno od strane predsjednika sabora i mene o radu Hrvatskog sabora, kao što je Marko rekao. Jedna od tema koja je, na kojoj smo se najviše zadržali, o kojoj smo najviše raspravljali, to je odgovor države paketom gospodarskih mjera koji bi omogućio olakšavanje pozicije građana s obzirom na rast cijena osnovnih energenata, i o tome će više ministar gospodarstva državnog razvoja ministar Čović. Ali smo razgovarali jasno i o onim temama koje su prije svega ovog tjedna u raspravi u Hrvatskom saboru, a koja se odnosi na sastanak Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav u dijelu jasno od dostavljenog prijedloga za raspisivanje referenduma kojega je Odbor za Ustav dostavio predsjednik Hrvatskog sabora. Mi ćemo, takav je stav nas u vladajućoj većini, da to odmah, čak i prije pitanja ovdje iznesem, naš će biti stav da Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav predloži Hrvatskom saboru zaključak u kojemu bi se provjerili potpisi za obe inicijative koje je praktično, a to smo jasno, vodio, s njima upravljao MOST. Mi ćemo predložiti Hrvatskom saboru da, kao što je to i do sada bio slučaj, da provjeru potpisa izvrši povjerenica Vladi Republike Hrvatske i da nas u primjerenom roku, koji ćemo definirati na Odboru za Ustav, izvijesti o broju važećih, pravovaljanih potpisa, kako bi onda Sabor mogao nastaviti sa svojim aktivnostima sukladno zakonu o referendumu. Ujedno, rasprava je također bila i o raspravi koju ćemo u Saboru provesti u četvrtak, a odnosi se na izvješće Stožera civilne zaštite o provedbi mjera u borbi protiv pandemije. O tome također bilo riječi i ponovno, iako smo o tome jako puno raspravljali i prošli tjedan, riječ je bilo o inicijativi oporbe koju je potpisala, koju su potpisali 62 zastupnika u Hrvatskom saboru, o pokretanju pitanja odgovornosti ministra Horvata u postupku obnove. Vladajuća većina je danas na ovom sastanku ponovila svoj stav, a to je da ministar Horvat ima podršku vladajuće većine i mi ćemo tu podršku jasno očitovati u Hrvatskom saboru.